Gormiti. Finalna evolucija. U prethodnoj se epizodi oko života, ispunjeno novom energijom Neozon, srušilo na Gorm. Vjerujući da se radi o meteoritu, Luminos i Mračnjak su ga pokušali zaustaviti očajničkim pothvatom. Pogođeni energijom Neozon, vođe plemena Mitos dostigli su novi stupanj evolucije kojim su dobili nevjerojatno snažne moći. Oslijepljen novom moći, Mračnjak je pokušao napasti Luminosa, što je dovelo do njegovog poraza. Mračnjakova izdaja omogućila je Luminosu da promijeni putanju oka kako ne bi udarilo u Gormovo tlo. Što? Što mi se dogodilo? Gdje je nestalo moje perje? Prokletstvo! Uopće nije loše. Zaista sam u dobroj formi. Hajde, navalite! Đavolji Fenikse! Armagedone! Izgledaš drugačije! Kao da si sačinjen od metala! I ti si se jako promijenio. Što se to događa? Odakle je došao onaj val energije? Duga je to priča! Je li to uopće bitno? Dobio sam nevjerojatne moći! Pogledaj! Ako si završio sa šepurenjem Pjetliću, možemo se pobrinuti za njega. Moram sletjeti. Noć s Mračnjakom me iscrpila, ali čini se da meteorit nije napravio veliku štetu. Nešto ovdje nije u redu. Ma što se događa? Đavolji Fenikse, evoluirao si, ali boriš se kao i ranije, napadajući s leđa! Bilo bi ti pametnije da čuvaš svoja leđa. Iznenađenje. Vas dvojica niste dovoljni za borbu protiv moje nove sunčeve moći! Hoćemo li isprobati? Izgubio sam previše snage u borbi protiv Mračnjaka. Ne mogu se osloboditi. Precijenio si se, Luminose. Pred tobom stoji novi gospodar metala. Tvoja nova kaciga izgleda pomalo krhko. Okušajmo se malo.
Torg? Oslobodi ga, odmah! Roskamarova spilja je vrlo udaljena, gospodaru zemlje. Nisam više gospodar zemlje. Zahvaljujući energiji Neozon, postao sam drevni gospodar plemena Dijamanata. Iz zemlje si došao i u zemlju ćeš se vratiti. Ako ga želiš, obračunaj se sa mnom. Dovoljno je tražiti. Sada ćeš okusiti bol ovnovog udarca. Nitko ne može oštetiti ovaj novi metalni oklop. Dijamant je tvrđi od metala. A sad si ti na redu. Ako ga želiš, onda ga uzmi! Kukavice! Luminose! Zahvalan sam ti, drevni Torže. Zašto si se toliko udaljio od Roskamara? Meteorit me u potpunosti pogodio. Mislio sam da će me uništiti. Kad ono... Nije se radilo o meteoritu. Moja moć nevjerojatno je povećana. Znaš o čemu sam razmišljao? Oko života. Točno, Luminose. Drevno se proročanstvo konačno ostvarilo. Oko života se vratilo na Gorm i donijelo novu energiju, Neozon. Vaša je snaga nevjerojatno porasla, pa vam ja više nisam potreban. Odlazim, ali vas ne ostavljam bez zaštite od zla. Od sada imate veliku moć koju ćete dijeliti sa vašim plemenima. Oslobodite energiju Neozon kako bi i oni sudjelovali u završnoj evoluciji. Braćo, ova proštrljiva vatra neće više mučiti naš narod. Sad ću na vas prenijeti energiju Neozon. Posljednja evolucija! I tako je narod silovitog panja pretvoren u pleme vatrene šume. Morska braća prvokrilca postala su nezaustavljivo pleme leda. Ratnici drevnog Torga pretvorili su se u pleme Dijamanta, dok su Luminosovi vjerni saveznici postali pleme sunca. Prokleti Luminos! U glavi mi sve odzvanja. Na kakvo sam to gadno mjesto pao? Na pogrešno mjesto! Prvo krilče. I ti si se preobrazio. Mračnjače, odlazi dok još imaš vremena. Izazivaš me? U redu. Znaš li da sam zbilja imao loš dan? Moram se ispucati na nekome. I taj neko ćeš danas biti ti. Ovo je posljednje upozorenje. Još uvijek možeš otići ili ćeš biti uništen. Uništiti mene? Koja će to vojska?
moja. Prokletnici, nismo još gotovi. Razočarali ste me. Dobili ste novu energiju Neozona, vraćate se poraženi. Ali nismo mi krivi! Tišina! Dok vi ovdje liječite rane, naši su neprijatelji sve snažniji. Što bi trebali napraviti, o uzvišeni magore? Moć koja vam je dana nezamislivo je velika. Morate je podijeliti s vašim plemenima. Ti ćeš biti gospodar plemena mjeseca. Ti vladar plemena metala. A ti ćeš upravljati plamenom fosila. Iako to još ne shvaćate, moja vam pomoć više nije potrebna. Idite i uništite neprijatelje bez oklijevanja. Stigli smo do kraja. Još uvijek osjećam prisutnost oka života. Možda ga eksplozija nije uništila. Geon, siloviti panj, polip, noćnik. Ne, ja to ne mogu vjerovati. Neka su prokleti i plemena energije su doživjela preobražaj. Postoji nešto što ne razumijem. Oko života se podijelilo u 5 dijelova. Gdje je 5. dio? Dolazi li ovamo? Povratkom oka života, Gorm je ponovo postao gostoljubivi otok. Dolaskom nove energije Neozon, na otoku više nije bilo dovoljno mjesta za sve gormite. Pripremala se velika borba između sila dobra i zla. Svitala je zora u kojoj se morala odrediti sudbina Gorma.